Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje popodnevnog programa i ovoga puta sa vama smo sve do 5 sati, a dosta zanimljivog i aktuelnog sadržaja smo vam pripremili i danas. Budite uz nas. Dvadeset godina nakon što je preživjela genocid u Srebrenici, nakon nošenja, kako kaže, ogromnog tereta, torture i traume koju je preživjela kao tadašnja devetogodišnjakinja, imala je potrebu da sve što osjeća stavi na papir. I tako je nastala knjiga Moj osmijeh, moja osveta, autorice Dževe Avdić, koja je danas sa nama u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, Zarina, i dobar dan vašim gledaocima. Naravno, velike pozdrave i zaista veliko hvala i veliko uvažavanje za potrebu, da vašu potrebu i vaš prostor da date priliku nekako da se o Srebrenici govori i mimo 11. jula. Hvala vam na tome. Da, i takako da trebamo, jer trebamo, čini mi se, 365 dana govoriti upravo o tim događajima. Ne smijemo dopustiti, dozvoliti da se to zaboravi i da se samo na taj jedan dan, 11. juli, govori o Srebrenici, ali evo i mnogim drugim gradovima, ne samo u Srebrenici, gdje je zaista zločin počinjen. Vi ste bili i takako hrabri, rekla bi, pa da ste svo to svoje iskustvo pretočili na papir i tako je nastala, kao što sam malo čas i rekla, knjiga Moj osmijeh, moja osveta. Zaista naslov je onako itekako snažan, itekako snažnu poruku ostavlja, nosi naslov. A šta je sadržaj knjige, šta se sve to nalazi i koliko je vam, evo, teško bilo pisati, pretočiti sve to na papir? Da, upravo tako kao što ste rekli. Ja često kažem da mi imamo najmanje 8372 razloga u stvari za sjećanje. To je ono najmanje što svaki pojedinac ove države i pojedinac svijeta može doprinijeti čovječanstvu, da učinimo da bolje nekako pobjedi zlo. I to je negdje bio glavni put i glavni motiv moj, nadam se i mojih vršnjaka koji, eto, sve više nekako vidim da imaju taj motiv, da pišu, da nekako djelima ostavljaju trag i da one, kultura sjećanja jednostavno ne blijedi. Knjiga Moj osmijeh je moja osveta je u stvari nastala, ja bi vašu riječ hrabro zamijenila potrebom. Zaista je bila ogromna potreba i negdje sam jutros, apropo teme holokaust i ostalo, pročitala dobar naslov, a to je Mi smo se stidili što smo preživjeli. Otprilike je to jedna rečenica koja opisuje moju potrebu, moju ličnu potrebu da nastane knjiga Moj osmijeh i moja osveta. A koliko je upravo to pogrešno? Mi smo se stidili što smo preživjeli. Jeste to neka vrsta stida, ali da taj stid nekako može čak u tim trenucima treba i prevazići i javno govoriti, otvoreno govoriti o svim tim situacijama, svim tim dešavanjima, šta se to zapravo desilo, kako se upravo to ne bi zaboravilo, kako smo malo čas spomenuli. Upravo tako, taj stid o kojem vi govorite, ta nužna potreba koja nadvlada biće postojanja. Kao što sam rekla, znači, toliku količinu empatije doživjeti za toliku torturu i svu tu bol koju smo mi preživjeli, u stvari, jeste nadilaženje samog sebe. Negdje u tom silnom bolu koji zaista postoji i koji je neminovan i nakon 25 godina i čini mi se da je sve teže i teže, u stvari pronaći ono nešto jače, onu snagu nad sobom, pobijediti to. I negdje moj krajni cilj i moj negdje motiv je bio da zaista budem sama sebi prije svega motiv da to prevaziđem, jer to je jedna vrsta ogromnog tereta. S tim treba živjeti svaki dan do kraja života. Ne samo 11. jula i ne samo u julu, nego jednostavno to je jedno trajno obilježje koje nikad ne blijedi. Kao što sam rekla, samo može biti jače upečatljivo, može ostavljati trajni ožiljak dublje i dublje. Ali upravo ta empatija da pobjedimo sebe, da motivišemo sebe za dalje, za bolje, za drugačije, naravno ostavljajući trajni pečat dijelima onoga što se dogodilo u prošlosti i naravno težiti boljem u budućnosti, je negdje krajnji zadatak i krajnji cilj. I ono, moja najveća nagrada jeste ako sam bar jednoj osobi motiv i inspiracija na tom putu. Da, evo, vi ste kao dijete 9 godina ste tada imali, proživjeli sve i svašta, svu tu torturu, golgotu tog rata. Koliko je teško bilo i evo i vratiti sva ta sjećanja i napisati to sve u vašoj knjigi, odnosno opisati sve te događaje?
Pa, nažalost, ni vama, ni sebi, ni bilo kome drugom ne mogu objasniti koliko je to teško. Nekad ni sama sebe ne razumijem zašto toliko boli u stvari. Ali kao što sam rekla malo prije, koliko god boljelo, ja sam negdje sebi dala zadatak da u tom bolu nađem satisfakciju ako mogu za nekoga nešto učiniti. U ovom slučaju činim prvenstveno za sebe, onda činim za svoju porodicu, onda činim za sve one koji su nevino izgubili živote na tom putu, činim za svoje vršnjake, činim za djecu Srebrenice, Sarajeva, Prijedora, Foče, Bratunca, za svu djecu koja su doživjela slično, ali u stvari svi mi u svemu tome skupljam u stvari neku energiju da ni jedno dijete u budućnost ne doživi nešto slično. Da. Kako je vas evo, sa ovog stanovišta evo, danas? Kako gledate upravo na sva ta dešavanja, na sve te događaje? Završena je knjiga, promovisali ste je. Da li danas nekada neko uzmete tu knjigu upravo i pročitate je ponovo? Nakon kada je sve sastavljeno, kada je sve napisano, kada je to pretočeno u jednu knjigu, da li je ono pročitate i koliko puta? Nažalost, Zarina, odgovor na vaše pitanje je ne. Ja sam samo jednom za 3,5 godine od kako je knjiga izašla u stvari pročitala tu knjigu. To je jedan nadljudski napor nad sobom i ja zato još uvijek nemam snage za iščitavanje svega toga što sam rekla. Svaki govor o knjizi u stvari je jedna etapa nadilaženja sebe nad sobom i neka borba unutrašnja sa sobom. Ja i dalje sam istrajna u tome, imam neku povratnu informaciju naših čitatelja, tako da je to sve negdje povratna snaga koju ja crpim za dalji put. Knjiga je objavljena prije 3,5 godine, u junu 2016. godine. Vrlo brzo je doživjela drugo izdanje na bosanskom jeziku. Poslije toga, nepune 2 godine, doživjela je prijevod na engleski jezik prvog izdanja. Zatim, prije skoro 2 godine imali smo priliku da doživi još jedan veći uspjeh, a to je da bude prevedena na perzijski jezik, da imamo 2 promocije u Teheranu. Tako da, da je to negdje neki put koji ona sama sebi pravi. Ja sam izuzetno sretna i ponosna na to, naravno zahvaljujući svojim čitateljima. S druge strane, vratit ću se na vaše pitanje, a to je kada sam prvi put pročitala u stvari svoje napisane riječi. To je bilo 2016. godine, kraj 2016. godine, kada sam ja imala izuzetno veliku potrebu da knjiga bude dio fonda Biblioteke za slijepa i slabovidna lica. Tom prilikom htjela sam samo da dam knjigu na čitanje, međutim desila se okolnosti sve koje su se sklopile i prvi put zapravo jedna od rijetkih bibliotekarskih jedinica koja je pročitana u stvari od strane autora je upravo knjiga Moj osmijeh je moja osveta. Izuzetno sam ponosna na još jednu stvar, a to je da je knjiga Moj osmijeh je moja osveta doživjela i izdanje na Brajevom pismu. Tako da negdje nastavljam i dalje tim putem. Meni je negdje krajnji cilj institucionaliziranje knjige i to je negdje moj mali lični doprinos, nadam se, jednoj velikoj stvari koja se zove historijska kultura sjećanja. Dakle, knjiga je dostupna i na više jezika u audio verziji, ali evo i na Brajevom pismu. A vjerujem da su mnogi čitali knjigu onako sa pa je, rekla bih, i tugom i tom empatijom i pomješanim osjećanjem. Vaša knjiga je vas nekako, čini mi se, i ohrabrila za dalje u životu. Malo čas prije samog početka emisije razgovarali smo o vašoj karijeri. Vi ste neko koja je radio i u novinarstvu, okušali ste se u mnogo poslova, pa evo i kao autorica. Hoćemo li u budućnosti dobiti možda još neku novu knjigu? Da li pripremate možda neki novi naslov, da li vezano za Srebrenicu ili možda da se okrenete, da uplovite u te neke druge vode? Da, upravo tako. Ja sam donekle koliko god bila ova tema tužna, nazovimo je tako, ja sam željela da o ovoj temi razgovaramo sa druge strane, a to je upravo ona svjetla strana svega ovoga. Naslov knjige nosi upravo tamnu i svjetlu stranu svega. Ja, moja porodica i svi preživjeli smo se okrenuli svjetloj strani jer zato smo preživjeli. Negdje sam ja taj odgovor našla i zaista po tim pravilima negdje i živim. Kao što ste rekli, knjiga jeste bila zaista jedan
sigurna sam put slobode moje koju sam ja dotakla i zaista nikad se ne bih više vratila mimo toga. Hoću reći da se apsolutno, bez obzira na sav teret i bol, neprospavane noći i danas dan li, i sigurna sam da god knjiga živi, da će tako biti vraćanje na tu prošlost, apsolutno nijednog trenutka se ne kajem, crpim snagu iz toga svega. Snagu mi daju čitatelji, kao što ste rekli, kada vam se neko sa kraja svijeta javi sa porukom da je pročitao knjigu u dahu i da je to jedina knjiga koju je pročitao iz ugla djeteta, da je potpuno iskrena, autentična, da se pronašao negdje je svoj dio djetinjstva pronašao tu gdje sam ja izgubila i slične stvari. To su neke stvari koje su ogromna satisfakcija, tako da ja ne planiram stati. Ako me pitate o novom naslovu, ja ću vam reći da se ova knjiga dogodila negdje onako potpuno iskonski, potpuno iskreno i slobodno smijem reći na jednom potpuno duhovnom nivou koji sam ja doživjela i zaista na ništa manje od toga ne bi pristala bez obzira što da se radi. Tako čekamo taj osjećaj pa ćemo vidjeti što nosi budućnost. Da, nije lako biti, evo, kao devetogodišnja djevojčica koja se to proživjela, vratiti sva ta sjećanja. Velike su tu traume, evo, i posljedice možda čak evo i kasnije i u ovim godinama, ali moj osmijeh, moja osveta, osmijeh i osveta nekako tu su te neke ključne riječi. Evo vi danas zaista nakon svega toga nosite taj osmijeh na licu i zaista onako hrabro koračate dalje i ka naprijed. Mi smo se približili kraju našeg razgovora. Vama svakako hvala na vašem izdvojenom vremenu i što ste bili moja današnja gošća, što smo razgovarali upravo na ovu temu i ovoj knjizi. Hvala vama još jednom na pozivu. Kao što sam rekla, hvala vam na potrebi i želji i ustupljenom prostoru da govorimo o Srebrenici mimo 11. jula, ali na način da govorimo o dostojanstvu Srebrenice, o snazi Srebrenice, o upornosti preživjelih i o tome svemu koliko mi u stvari težimo jednom dobru. Želimo se svi okrenuti dobru i biti motiv i inspiracija za dobro, za svjetlo za kojom svi tragamo. Hvala još jednom. Hvala i vam. Poštovani gledalci, idemo na kratak marketing, a vi svakako ne mijenjajte kanal, ostanite i dalje uz nas.